pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan, danas na pregledu imamo Opel Crossland iz 2023. godine sa 15.000 km. Znači auto pokreće 1.2 benzinski turbomotor od 81 kW, odnosno 110 konjskih snaga. Kupljen je nov u Hrvatskoj, trenutni vlasnik je prvi, servisiran je u ovlaštenom servisu, također zadnji servis je napravljen u 4. mjesecu 2024. godine. Kompletno je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone, što ćemo mi u praksi pokazati. Od opreme na prednjem dijelu imamo LED farove, parking senzore, nigdje nemamo nikakvog oštećenja, sve je potpuno uredno. Također aluminijske felge. Gume su iz 2022. godine, diskovi i pločice su poprilično u dobrom stanju. Također imamo tonirana stakla, na lijevoj strani vozila nema nikakvog oštećenja, sve je potpuno uredno. Što se tiče stražnjeg dijela, od opreme imamo parking senzore, kameru za parkiranje, LED farove, također sve u potpunosti uredno, nema nikakvih oštećenja, kao i na desnoj strani. Što se tiče same unutrašnjosti vozila, stražnja klupa je preklopna, ispod se nalazi kit za krpanje guma, sve u odličnom stanju, bez ikakvih oštećenja. Sjedala su od tkanine, također ovdje imamo i Isofix, sve je jako uredno u skladu sa godinom i kilometrima. Na prednjem dijelu imamo električne podizače za sva četiri stakla, električno podešavanje retrovizora koji su također sklopljivi na struju. Sjedalo je podesivo po visini, ali samo vozačevo. Automatsko paljenje svjetla, automatsko paljenje brisača, grijanje volana, također i kožom presvučen upravljač. Imamo tempomat. Mehanički mjenjač sa 6 brzina, dvozonski automatski klima uređaj, grijanje sjedala, također ovdje da vam pokažem grijanje volana, dodirni ekran, ovdje još imamo neke opcije, USB priključci, naslon za ruku, sve u odličnom stanju, stvarno jako očuvano, ajde osnovno, auto je praktički nov. A s obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati putem leasinga ili gotovinom u punom iznosu. Auto je odličan za neka putovanja, odličan je za grad, dobar je za neku obitelj. Tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju i lijep pozdrav.